Suzana Tkalčić. Kažu da je ona iz San Pedra, ali ja sam pročitao da je ona iz Ontarija. Ontario, California. Suzana Tkalčić je po profesiji profesorica veterinarskih znanosti, a posvećuje veći dio svog slobodnog vremena hrvatskoj zajednici okupljenoj oko Hrvatskog kulturnog centra za širi Los Angeles. Ona je zaljubljena u hrvatsku pjesmu, a piše šaljivu i ozbiljnu poeziju prema naletima i inspiraciji koju nalazi u rodnoj Hrvatskoj, moru, putovanjima i svijetu oko sebe. Njene su pjesme pozitivnog i optimističkog raspoloženja, poput pjesme Vere Svobode Život je lijep. Tu se stapaju sjećanja na djetinjstvo, mladost u Samoboru, naravno pisane kajkavskim narječjem, sa slikama mora i ljubavi, te slikama nove sredine, sunčane Kalifornije. Suzana. Hvala lijepo, još jednom srdečni pozdrav ispred Hrvatskog kulturnog centra, domaćina prošlogodišnjih susreta Hrvatske iseljeničke lirike i čestitke majici Nadi Pupačić koja se sve okupila i organizirala sve to u Los Angelesu, ocu Vladimiru Bubinu koji je to lijepo predstavio. I evo, nadam se da ćete i dalje uspješno djelovati i čestitam na rođenju djeteta koje je ugledalo svjetlo dana. Inspiracija moja nekako uvijek, kako je profesor Bubrin rekao, nekako ide od jedne do druge strane, od mora do kraja i šire. I tako kako inspiracija naleti, tako ja vidim i mornare, i ribare, i majke koje čekaju, i bodule, i lanterne, i kamenja, i zelena polja, i zlato, i sve skupa. Ali uvijek me nekako vrati pjesmi. I zaljubljen sam u te, ne treba mi druga, ti mi lomiš dušu, pa zbog tebe patim. Moja rodna grudo, hrvatskoga juga, svaku ću ti stopu ljubit kad se vratim. Zaljubljen sam u te, brod me k tebi vuče, i tvom toplom krilu gdje se žita zlate. Srce mi je tuklo i još uvijek tuče za hrvatsku grudu i moje Hrvate. Hvala lijepo. Evo, tom sam vam pjesmom htjela pokazati ko sam i što sam i gdje god da sam bila uvijek nađu nekoga iz Hrvatske. U Eljaci sam jurila za Hrvatima koji su se brodom bili iskrcali. Našla sam Sinjene koji su imali jedan kafić u Seward, Aljaska. Našla sam ih na jugu Floride. Ima nas svagdje, ljudi moji. Eto, ali da znate šta je u Kaliforniji, evo po želji profesora Bubrina, ja ću pročitati Kalifornijsko zlato. Lažne su nade za uspjeh i sreću, što ljubav, što svijet taj nudi pun obećanja. Zlato se krije negdje u daljini i čovjeku nudi sliku blagostanja. Gomila svijeta za istim se nosi, juri za idejom lagodnog života, a mnogima sreća izmakne lako i ostane samo prirode divota. Za glasom o zlatu što krije ga zemlja, mnogi su tražili vječni Eldorado, no pronašli nisu blagostanje sreću, kao i mnogi danas što dolaze rado. Vratite se kući, domovina zove, majka i zemlja što korijene drži. Lijepe su boje na zapadnoj strani, al sunce to sjajno krila vam sprži. A moja druga inspiracija, moj dragi koji je Dalmatinac, sa Dugog otoka, najzapadnije što ste mogli doći nekako hrvatskim morem. I pod njegovim utjecajem, jel moram sad iz kajkavskog narječja preći na nekako štokavski hrvatski, da me svi razumiju, jer on nikako ne može. Ali ima jedan detalj s njegovog otoka, to je lanterna, lanterna na Velom ratu. Moja lanterna. Otok je dugi u zalazu sunca, plovi u moru svih mojih nada, željeznom lađom u daleki svijet, duša je moja otišla mlada. Šibaju vjetri, vali me nose, lanterna draga svijetli u noći. Veli rat zove, hodite dico, vrime pasalo, doma je doći.
Zavjet je Bogu mati mi dala, sin da se vrati, zdrav da joj bude, maslini, škrapi, kamiku pustom, da povrati dicu od sudbine lude. Lanterna jedna i Jadransko more, dušu vijek vabe, doma me vuku. Timun se sam na bandu zakreće, skratit će moju ribarsku muku. Hvala.